zadnje vrijeme se sve češće spominju štete dakle, pristižu nam zahtjeve za nadoknadu štete od prečenja od divljači, najčešće crne divljači, dakle divlje svinje i mrkog medvjeda. To je posebna priča, imamo sve više mrkog medvjeda prisutno pri urbanim područjima i po ruralnim naseljima. Imamo problem gospodarenja sa njim jer još uvijek federalno ministarstvo nije odobrilo, odnosno naše kantonalni savezi još uvijek nisu uputili plan upravljanja gospodarenja mrkim medvjedom. Nadam se da će evo što skorije vrijeme i ta faza biti realizovana. Kao što znate, jel, mi imamo ovdje malo problem u općinama Gornji Vakuf i Novi Travnik, još nisu uvijek uspostavljena lovišta, tako da su ta područja posebna, a ovdje gdje imamo uspostavljena lovišta, evo koliko toliko lovci doprinosi smirivanju stanja na terenu, pomažu se međusobno poljoprivredni proizvođači, lovci, može to biti još bolje, nadam se da će evo u narednom periodu se stati u kraj i tome.